Dame i gospodo, zbog izborne prijevare, ilegalnog tiskanja glasačkih listića te lažnog zbrajanja glasova podnijela sam kaznenu prijavu protiv Andreja Plenkovića, protiv Državnog izbornog povjerenstva, protiv predsjednika uprave APIS-a Saše Bilića, protiv ravnatelja CERP-a Milana Plečaša, za one koje ne znaju, to je bivši fond za privatizaciju, protiv Olega Uskokovića, odvjetnika i partnera ministra Habijana, Damira Habijana i vlasnika niza medija u Hrvatskoj, protiv Bojana Divjaka, direktora Glasa Slavonije i Novog lista i partnera Olega Uskokovića, te protiv Marka Milića, glasnogovornika Hrvatske vlade. Kao što je u kaznenoj prijavi opisano, na izborima za zastupnike Hrvatskog sabora 17. travnja 2024. godine dogodila se organizirana krađa pri kojoj su hrvatski građani teško oštećeni te im je uskraćeno pravo putem izbora birati svoje predstavnike. Prije kratkog obrazloženja postavljam pitanje. Što bi se dogodilo u bilo kojoj drugoj demokratskoj europskoj državi da glasačke listiće tiska nečak jednog od najmoćnijih političara u državi? Dakle, u Hrvatskoj je glasačke listiće tiskala tiskara koja je u vlasništvu Šeksovog nečaka. Taj Šeksov nečak, Bojan Divjak, je putem odvjetnika Olega Uskokovića kupio tiskarski stroj od Vjesnika u likvidaciji. A inače je taj isti Divjak, taj isti Vjesnik odveo u stečaj 2012. godine. Ova činjenica bi u bilo kojoj drugoj državi izazvala politički potres. Bila bi to glavna tema svih medija. Državno odvjetništvo bi odmah otvorilo istragu. U Hrvatskoj pak činjenicu da Šeksov nečak tiska glasačke listiće nitko na političkoj sceni nije ni spomenuo. Nijedan medij nije problematizirao ovu činjenicu. Znači, poruka je jasna. Hrvatski građani nemaju pravo na istinu. Nemaju pravo na izbore. Hrvatski građani su po volji moćnika u Hrvatskoj osuđeni živjeti u nepravednom društvu u kojoj moćnici mogu sve, a običan čovjek ne može ništa. I ovdje smo već kod sadržaja kaznene prijave. Upravo zbog politike koju OIP i ja vodimo i namjeravamo nastaviti, dakle politika da se zakoni moraju poštovati, da su svi jednaki pred zakonom i da nema zabranjenih tema, moćnici su odlučili eliminirati nas iz političkog života Hrvatske kako bi zadržali stanje u Hrvatskoj, u kojem je cijeli pravni poredak blokiran. Točnije, ono što može Austrijanac, Čeh ili Rumunj, Hrvat ne može. Izborna prijevara planirana je mjesecima, od produciranja lažnih anketa koje su se nekritički objavljivale u medijima do organiziranja tiskanja glasačkih listića u tiskari koja je bez nadzora. Znači, imamo AKD tiskaru koja je u vlasništvu MUP-a, koja tiska osobne iskaznice i sve bitnije dokumente u Hrvatskoj. Tiskaru kakvu svaka država ima. I uz tu tiskaru AKD, takva tiskara koja ima kamere, nadzor i zaposlenike, takva tiskara nije angažirana za tiskanje izbornih materijala i listića, već se taj posao dodijelio tobože narodnim novinama koje su posao tiskanja i izrade cjelokupnog izbornog materijala dale privatnoj tvrtki Flora nekretnine. Flora nekretnine su u nominalnom vlasništvu Olega Uskokovića, a stvarni vlasnik je Bojan Divjak, već spomenuti nečak Vladimira Šeksa. Tvrtka Flora nekretnine osnovana je 2022. godine, a registrirana je, među ostalim, za istraživačko ronjenje. I takva tvrtka tiska glasačke listiće. Hrvatska je 2024. godine imala glasačke kutije od kartona. Sve druge države u međuvremenu imaju standard da su glasačke kutije prozirne, od pleksiglasa, mislim čak i Bjelorusija. Znači, glasački listići tiskani su u velikom broju ilegalno i ubačene u izborni proces, što je opisano u kaznenoj prijavi, i to na način da su glasačke kutije zamjenjivane, da su se glasački listići dostavljali u županijska izborna povjerenstva, a to je i jedan od glavnih razloga za gužve koje javnost vidjela primjerice u zagrebačkom gradskom poglavarstvu. U drugoj fazi, putem APIS-a, koji je štetu nanosio isključivo OIP-u, i uz svo poštovanje izbornim natjecateljima, uz konsenzus cjelokupne političke scene da se OIP izbaci iz političkog procesa, jer mi radimo nešto što sve druge iritira. Mi tražimo da Hrvatska bude uređena europska država u kojoj se zakoni poštuju. Dakle, Plenković je ukrao izbore s dodatnim glasovima, čime je naravno sve druge oštetio, ali je jedino OIP pokraden oduzimanjem glasova. Imamo slikane listiće i informacije iz svih izbornih jedinica gdje su nam glasači javili da su glasovali za OIP
te preferencijski za naše kandidate. Naknadno su ti birači provjeravali rezultate po svojim izbornim jedinicama na stranicama DIP-a i njihovih glasova nije bilo. Naš zahtjev da se glasovi ponovno prebroje i to na način da se broj izašlih na biračkom mjestu po glasačkim knjigama usporedi s listićima po tom izbornom mjestu, odbili su i DIP i Ustavni sud. Ovako otvoreno i drsko manipuliranje te ograničavanje demokratskih standarda i prava građana nije viđen u nijednoj drugoj članici Europske unije. Zašto onda sve druge političke stranke šute? Nažalost, zato što je velik dio njih uprljan i ogriješio se o hrvatske građane svojim sebeljubljem i korupcijom. A onaj dio koji nije, kukavički je prihvatio ubirati mrvice sa stola kako bi opstali na političkoj sceni. Bezbroj puta sam upozoravana od strane takozvanih dobronamjernih političkih aktera koji su mi sugerirali da ne otvaram baš škakljive teme. U prijevodu, na hrvatskoj političkoj sceni možete opstati ako budete ravnodušni prema blokiranima, ako vas divljanje lihvarskih agencija ne bude diralo, ako vas mizerne plaće ne budu smetale, a drsko bezobrazne i apsurdno visoke cijene ne budu zanimale, ako vam odlazak pola milijuna naših sugrađana bude svejedno ili ako vam plaćanje odštete obiteljima srpskih agresorskih vojnika bude normalno. Ćemo dokazati da su izbori ukradeni, te ćemo na taj način razotkriti kradljice izbora i one koji su šutjeli na tu činjenicu, jer jamačno snose identičnu odgovornost. Ovim putem pozivam sve relevantne društvene skupine da dignu glas protiv ove nepravde. Jer u državi u kojoj vladaju takve osobe kojima ništa nije sveto, koje hladnokrvno lažu svoj narod, koje gaze elementarna prava svoga naroda, takva država ne može imati napredak. Niti građani te države mogu imati spokojan, siguran i dobar život. Pravo na informaciju i zabrana cenzure jesu temeljna europska prava koja su Plenkovići, Jandrokovići, Milanovići i njihovi pomagači oduzeli hrvatskim građanima. Činjenice koje sam iznijela ozbiljne su optužbe koje se ne može prešutjeti. Njih će navedene strukture medijski izolirati misleći da će na taj način onemogućiti istinu. Tu metodu smo vidjeli kod svih afera, od Borga do INE, od Croatia osiguranja do PPD-a. To je metoda Andreja Plenkovića. Kontroliraj medije i pravosuđe i možeš krasti do iznemoglosti. Znači, ja nemam iluziju da će Zlata Hrvoj Šipek ili Ivan Turudić postupiti po ovoj kaznenoj prijavi. Ali ova kaznena prijava je dokument koji će uz sve one koje sam već podnijela kad tad biti procesuirana. I kao što u kaznenoj prijavi vidite, ona će biti prevedena na engleski i poslana na stotine adresa u Europskoj uniji. Stoga poručujem Državnom izbornom povjerenstvu, APIS-u i drugim prijavljenima da ćemo ovu krađu glasova istjerati na čistac. Jer borba za istinu je borba za prosperitet i dobar život hrvatskih građana, te za budućnost naše Hrvatske.